Pozdrav, ja sam Neo Inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Toyota Avensis iz 2015. godine sa pređenih 153.000 km. Auto nam dolazi sa 1.6 dizelskim motorom snage 82 kW. Auto je kupljen u auto kući Zubak. Uredno servisiran. Upravo je odrađen veliki servis na njemu. Ima par sitnih oštećenja po vozilu, primjerice na zadnjem braniku. Tipa ovo, nešto se može ispolirati, nešto nažalost, tipa ovo se može ispolirati, nešto se nažalost ne može. I nekako malo udubljenje. Sve ostalo je ok. Auto smo provjerili uređajem za debljinu laka. Sve do nekakvih 150 do 200 mikrona tvornički lak. Iznad toga je naknadno lakirano. S autom nam dolaze aluminijske felge 17 cola. Sa stražnje strane imamo stražnje parkirne senzore i stražnju parkirnu kameru. Tonirana su stakla stražnja i ovdje imamo za krovne nosače na krovu. S prednje strane imamo ksenon svjetla i prednje parkirne senzore. Na prednjoj šajbi nam se nalazi kamera za praćenje prometa. Stražnja klupa očuvana, ovdje nam je središnji naslon za ruku sa dva cup holdera i napomenuo bih da je stražnja klupa djeljiva. Ovdje nam je gepek, prostran, veliki, stvarno stane dosta toga. I još kad bi se spustila stražna klupa, dobio se još dodatni prostor. Prednja strana, sjedišta su podesiva po visini. Na vozačevim vratima 4 elektronska podizača stakala, centralno zaključavanje i ovdje imamo pomicanje i sklapanje retrovizora. Start stop sistem i ovdje s desne strane gumb za park assist. Auto ćemo sad i upaliti, auto je keyless, znači ključ slobodne ruke. Ručni mjenjač sa 6 brzina, uredno radi. Sjedišta su grijana, znači vozačeva i suvozačeva. Ispred nas multifunkcionalni kožni volan. Ovdje imamo podešavanje tempomata i ovdje nam je line assist gumb. Tako da auto je stvarno uredan, uredno se ponaša na cesti, uredno je održavan, evo navigacijski sustav, ispod je dvoznamenski automatski klima uređaj i napomenuo bi da smo vozilo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve je ok, nema nikakvih grešaka, tako da auto će biti dostupan danas na Neostar stranici, za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti pristan Neo Inspektor sa vama pa prođemo sve detaljno. Uz auto ide 6-mjesečno Neostar jamstvo i auto je moguće financirati putem leasinga. Javite se za probnu vožnju poslije.